Blagdan Svetog Mateja, apostola i evanđelista, svečano je proslavljen u istoimenoj župi u splitskom gradskom kotaru Ravne njive. Procesiju s kipom Svetog Mateja i središnje euharistijsko slavlje predslavio je fra Domagoj Runje. U svojoj propovjedi kazao kako smo, kao kršćani, pozvani svakog dana nasljedovati stope našeg spasitelja Isusa Krista po uzoru na svece, među kojima je i Sveti Matej. Upitajmo se koliko je Bog ne prisutan u našoj svakodnevnici, nego koliko primjećujemo njegovu prisutnost u našoj svakodnevnici, kod naše kuće, na našem radnom mjestu i koliko smo u svojim redovitim poslovima, dužnostima, odnosima spremni reći evo me i poći za Isusom Kristom. Sveti Matej to je bio spreman. Kada ga Isus pozvao, on je ustao, pošao za njim. I sada imamo drugi prizor gdje je Isus u Matejevoj kući. Matej je bio carinik. U ono vrijeme riječ carinik isto je što i grešnik. To je bila jedna državna služba koju su odnositelje te službe, carinike, ljudi su doživljavali kao korumpirane osobe. Što su oni često doista i bili, a biva to i danas. Međutim, Isus zove upravo jednoga takvoga čovjeka da bude njegov učenik. Čovjeka koji nije zbog svoje službe na dobru glasu. Koji je grešnik. I što Isus želi s time poručiti? Želi poručiti da je zajedništvo s njime moguće svakom čovjeku i najvećemu grešniku. Don Radojko Vidović, župnik župe Svetog Mateja, apostola i evanđelista, zahvalio je svim župljanima koji su se uključili u pripremu ovog velikog slavlja, kojemu je prethodila i trodnevnica. Hvala Gospodinu koji nas uvijek okuplja i ispunja radošću, ljepotom i dobrotom. Dobro nam je večeras ovdje biti. Hvala Gospodinu za ovaj naš župni blagdan Svetog Mateja, blagdan zajedništva i blagdan nadahnuća za naš život. Stoga, od svega srca, prvom redu vama, dragi župljani, i svima vama, dragi vjernici koji ste došli na ovo svetomisno slavlje, od srca želim i čestitam ovaj blagdan i svetkovinu Svetog Mateja, da i mi, poput njega, odlučno i hrabro u našem vremenu idemo i slijedimo Krista. Euharistijska slavlja pjevanjem su tijekom sva 4 dana animirali župni mješoviti zbor i bend mladih. Već 2 godine sam u našem bendu mladih. Mi se pripremamo tako što spremamo različite pjesme kako bismo uz veliki zbor uveličali ovu proslavu našeg nebeskog zaštitnika Svetoga Mateja ovdje na našim ravnim njivama u Splitu. To za nas jako puno znači jer od nekako davnih vremena i za Hrvate i za sve narode vjera je bila nekakav glavni pokretač svega i stvarno ostalo je do dana današnjega i želimo da se tako nastavi u sljedećim generacijama. Šta za tebe znači vjera? Pa za mene vjera znači jako puno u životu jer uz obitelj je vjera nekakav najveći oslonac koji možemo imati. Kad nam je god teško, Bog je tu uz nas, ali također kada smo i sretni trebamo uvijek imati Boga uz sebe jer On nije samo tu kada plaćemo već i kada se smijemo i prisutan je u svakom trenutku našeg života jer On je stvorio čovjeka kako bi bio sretan, a ne tužan. Molimo Boga da idemo stopama Svetoga Mateja kako je On išao, da pođemo za njim. Imate možda neku nakanu zbog čega molite? Nakanu imamo posebno ove godine za našega bivšega župnika Don Juru Vrdoljaka, a istodobno imamo veliku čast što nam je došao i provdija Bog našega župnika Don Radojka Vidovića. Pa za mene je crkva život, jednostavno Isus Krist živi, prisutni među nama, a Sveti Matej me posjeća na nas ljude obične, mi smo uvijek carinici, i kucamo na Isusovo srce, tražimo njegovo milosrđe, uvijek nešto tražimo umjesto da zahvaljujemo.
Nakon svečanog euharistijskog slavlja uslijedila je i izvanjska proslava uz prigodnu zakusku koju su pripremili župljani.